Američka tvrtka Jabil, osnovana davne 1966. u svijetu danas broji više od 250.000 zaposlenih, a od iduće godine novih 1500 njih radit će u Osijeku. Najveća je to privatna investicija u modernoj povijesti Osijeka, ali i Hrvatske. Bavi se visokim tehnologijama, prvenstveno u području automobilske industrije i zdravstva. 1500 radnih mjesta. Znate i sami što to znači za naš grad. To znači ne samo vraćanje ljudi, nego to znači dolazak drugih ljudi u naš grad, jer mi postajemo definitivno grad poželjan za život. Ja bih još samo se oko gospodarstva osvrnuo da smo trenutačno u pregovorima sa još nekim svjetskim kompanijama kojima Osijek je poželjno mjesto. Razgovaramo s njima, pregovaramo, također imamo timove. Isto još uvijek sve držimo u tajnosti. Ali zato tajnosti nema kada je riječ o prometnoj infrastrukturi. Za godinu dana počinju stizati novi niskopodni tramvaj, ukupno njih 10, a najkasnije do kraja ove godine, no vjerojatnije i puno prije, otvara se podvožnjak na Čepinskoj. Taj podvožnjak će koštati 0 eura Osjećane. Sva sredstva 85% i 15% su, znači, kroz Ministarstvo regionalnog razvoja i kroz Ministarstvo prometa, najprometnija gradska transverzala. Svi znamo, tamo je prije bila, prolazio je vlak koji je imao puno zaustavljanja, to je vlak često prolazio pa bilo puno zaustavljanja automobila. Taj problem se time rješava, dobijamo ljepši ulaz u grad. Bio je tu ministar Butković, dao mi je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za nove tramvaje. Govorimo o investiciji od 24-25 milijuna eura, što je jedna ogromna investicija, i tu moram napomenuti, kao i podvožnjak, ta investicija građane grada Osijeka neće koštati ništa. Tomašević Puljak, Filipović Radić, 4 nova gradonačelnika, 4 različite političke opcije, no zajednička inicijativa 4 grada. U želji da život u našim gradovima bude što bolji i kvalitetniji. Razgovarali smo prvenstveno o tri teme. Jedna tema je, kao što ste sami rekli, bila i javni gradski prijevoz. Grad Osijek i grad Zagreb imaju jedini tramvaje. Razgovarali smo o tome, ali Zagreb potpisao, dobio ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za niskopodne tramvaje, ali isto tako budućnost je, kao što smo pričali, autobus, hoće biti električna energija, hoće biti na vodik. To je svakako bila tema. Tema nam je bila i priuštivo stanovanje, jedna tema je bila digitalizacija i treća tema je bila zeleno. Zeleni se sve više i dvostruki uzastopni hrvatski Eco City. Proljeće je stiglo, bliži se Uskrs, a s njim i bogat uskrsni program koji je započeo podjelom uskrsnica umirovljenicima. Mi smo za božićnice i uskrsnice osigurali u našem proračunu 400.000 eura u 5 razreda. Umirovljenicima već uskrsnice preko Hrvatske pošte i dolaze na kućnu adresu. Imamo na Veliki petak podjelu i pozivamo ovdje sve naše sugrađane da nam se pridruže podjelu fiša u Osječkoj tvrđi. Pripremit ćemo 2000 porcija fiša. Velika subota, šarana jaja bojama grada, gdje se predstavljaju manjine, svoju kulturu i gastro dio. Također imamo i naše motozeke. Na Veliki ponedjeljak je rezerviran za naš zoološki vrt. Sve više manifestacija kroz cijelu godinu podiglo i turističke brojke, pa je ovoga siječnja i veljače u Osijeku zabilježeno najviše turističkih posjeta ikada. Gradonačelnik obećaje da će se u tom smjeru nastaviti i dalje, te najavljuje jednako sadržajno ljeto.